milionima zegara i vedrospolja se širem području kokota i papara, neprijatelje po linijama obrane i naseljenim mjestima otvarao mitraljesku vatru. U tim područjima zabilježeno je i 20-ak detonacija kao i djelovanje snajperista i Boforta. Velika sladuša sa okolinom i dalje je veliko žarište sukoba, naročito u žumpa zone u takozvanoj Srpskoj krajini. Protekla noć bila je obrane boraca Armije Bosne i Hercegovine, ali i brojnih naselja na slobodnim prostorima Bihaćkog okruga. Osnovni pravci neprijateljskih napada nalaze se u rejonima Kumačice i Pupinovca, gdje Marčićeve i Japićeve paravojne formacije danima pokušavaju bezuspješne prodore kroz obrambene linije 5. korpusa.